Prije putovanja u Sjedinjene Arapske Emirate, gdje sam sudjelovao u prvom umjetničkom bijenalu u Al Ainu. Htio sam slikati zajedno sa zainteresiranim kolegicama i kolegama na jednom formatu slike, a koju ću pokazati u Njemačkoj u sklopu mojeg projekta Spiralni kanali. Zahvaljujem se svim kolegicama i kolegama koji su sudjelovali. Od 9. travnja 2016. sam u svojem ateljeu u Šanu u Kneževini Lihtenštajn završio sliku. Ista nosi naslov Spiralni kanali za mir. To je ujedno i radni naslov projekta u Kölnu. Ovaj video je samo jedna ilustracija od dosta njih u nizu o tome na koji kreativan način spajam ljude i kulture. Nije baš puno, ali je od srca.